Pozdrav i dobrodošli u LPC for Business online edukaciju namijenjenu svima onima koji žele ostvariti ravnotežu poslovnog i privatnog života pod nazivom Antistres edukacija. Brz i stresan način života i rada ostavlja posljedice na naše fizičko zdravlje, na obiteljski i poslovni život i na psihu. Ova je edukacija vrijedna za sve zaposlenike i kompanije koje žele poboljšati kvalitetu života, povećati produktivnost i smanjiti stres u svojoj radnoj okolini. Lekcije koje su uključene u antistres edukaciju su za početak upravljanje stresom i upravljanje vremenom, a zatim slijede asertivnost, pozitivno razmišljanje, moja nova navika, postanite otporni na udarce, izgradite rezilijentnost, budite sami svoj motivator i miroljubiva komunikacija u 4 koraka. A zatim saznajte kako reći ne, kako biti emocionalno fleksibilniji u 3 koraka i kako da snaga ne postane slabost. Ova edukacija vam je dostupna online kada i kako vi to poželite i to do 12 mjeseci od pokretanja licence. Nakon uspješno završenih lekcija dobivate i certifikat o završenoj edukaciji LPC for Business Antistres edukacija. Idemo naučiti kako uspješnije upravljati stresom i kako ostvariti najbolje od oba svijeta, i poslovnog i privatnog. Kliknite i krenite.